Bismillahirrahmanirrahim. Kaže Allah Đelešanuhu u Kur'an-i Kerim: Kullu nefsin dha'iqatul maut. Svaka duša, svaki čovjek, svaki insan će osjetiti smrt. Doći će jednog dana kada će duša izaći čovjeku iz njegovog tijela. I tada prestaje kontakt sa ovim životom. Dunjaluk za njega prestaje i prelazi u novu etapu života. A to je etapa berzaha. To jest kaburski život. A zato sada pogledajmo šta se to dešava sa ove strane, dunjaluški, kad pogledamo u vezi kaburova. Uzmimo lekciju bez ikakvog komentara. Zaista je smrt dovoljan vajz čovjeku. Dovoljno je to što čovjek vidi kaburove, što vidi smrt svuda oko sebe, kako ljudi umiru, i mladi, i stari. I to je dovoljno čovjeku kao podsjetnik da će doći i njemu jednog dana čas kada će se rastati sa ovim svijetom. Jednostavno, kaburovi koji šute daju nam lekciju. Mmm.